VIP magazin. Nedjelja u 20 sati. Keratokonus je degenerativno oboljenje oka gdje dolazi do istanjenja rožnice i poprimanja oblika u vidu konusa, što dovodi do stalnog povećanja dioptrije u minus cilindru i progresivnog smanjenja vida. Obično se pacijentima brzo mijenja dioptrija, nisu zadovoljni ni sa jednim naočalama, te su u stalnim posjetama oftalmologu u traganju za pravom dijagnozom i pravom korekcijom. Za ovakve pacijente u Poliklinici Svjetlost u Sarajevu posjeduju najmoderniju tehnologiju kojom se keratokonus može otkriti čak i u početnom stadijumu. O keratokonusu danas razgovaram sa doktorom Senadom Grisevićem, specijalistom oftalmologije iz Poliklinike Svjetlost. Doktore, dobar vam dan. Dobar dan, hvala vama na pozivu. Pozdravljam vas i vaši gledalce. Doktore, evo ja sam na samom početku pokušala u par rečenica objasniti o kakvom oboljenju je riječ, ali ćete nam vi najbolje pobliže objasniti onako detaljno i tačno šta je to zapravo keratokonus. Keratokonus. I ime teško. I teško ga izgovoriti. Strašno, jel da? A vidite, keratokonus predstavlja poremećaj zakrivljenosti i oblika rožnice oka. Šta je rožnica? Rožnica predstavlja prednji prozirni dio vanjskog omotača oka i njena uloga je da propušta svjetlosne zrake iz vanjske sredine, da ih prelama i fokusira u unutrašnjost oka u jednu tačku jasnog vida koja se zove žuta pjega. Tako radi rožnica koja je normalnog oblika i zakrivljenosti. Međutim, kod keratokonusa nije takav slučaj. Ona ima nepravilan oblik i odmah daje poteškoće sa vidom. Keratokonus je degenerativno oboljenje, to ste fino rekli. Šta znači to? To znači da postoji poremećaj u degeneraciji, odnosno dolazi do propadanja kolagenog vezivnog tkiva. To je tkivo od kojeg je najvišeg dijela izgrađena sama rožnica. Samim tim, čim dolazi do propadanja nečega što daje potporu jednom organu, onda ono gubi svoj normalan oblik. Počinje da se tanji rožnica i poprima oblik kupa ili čunjića, kako ste rekli, i izbočava se prema naprijed. Samim tim, ona nepravilno prelama svjetlost i mi nemamo sad situaciju da svjetlost nakon prelamanja pada u jednu tačku, nego pada u više nekih fokusa i pacijenti imaju mutnu sliku. Sljedeća karakteristika keratokonusa jeste da je to obostrano oboljenje. To znači da uglavnom pogađa oba oka, s tim što je jedno oko uvijek malo više pogođeno u odnosu na ono drugo i na jednom oku imamo lošiji vid, na drugom malo bolji. Znači bilateralno, ali asimetrično. Nema simetrije, jedno oko više je pogođeno, više propada i brže u odnosu na ono drugo. I treća najbitnija karakteristika ovog oboljenja jeste da je to oboljenje progresivno. To znači da kad se jednom pojavi, ono ima tendenciju progresije, znači napreduje i situacija se sve više i više pogoršava. Taj dijapazon progresije je dosta širok, pa tako imamo najblaže stadijume i to su takozvani subklinički ili još uvijek neispoljeni keratokonusi koji daju jako blagu sliku. I to mi takve oblike nazivamo keratokonus forme fruste, odnosno imamo ga, ali se još nije ispoljio i nije se manifestovao i ne daje probleme sa vidom, dok četvrta faza, znači 4 faze imaju, je toliko ozbiljna i dovodi do pomućenja rožnice i jedan organ koji treba biti bistar, proziran kao staklo, počinje da se muti, smeta puno vidu i on se mora riješiti sa transplantacijom, odnosno presađivanjem rožnice. A na koji način se može postaviti dijagnoza ovog oboljenja? Jako je bitno na vrijeme i dati tačnu dijagnozu keratokonusa, odnosno što prije i u ranoj fazi. Jer što mi prije detektujemo keratokonus, onda imamo više prostora i vremena da spriječimo njegovu dalju progresiju. I dosta je teško otkriti one rane faze keratokonusa, te subkliničke koji još uvijek nisu dali manifestnu kliničku sliku. Kažem teško ako ne posjedujete adekvatnu oftalmološku i savremenu opremu. razvijene forme, znači srednje i teže oblike keratokonusa je relativno lako detektovati i otkriti i postaviti dijagnozu, ali su i onda mogućnosti za liječenje puno manji. E sad, nekad se recimo keratokonus i dijagnoza keratokonusa postavljala sa jednim jednostavnim aparatom i instrumentom koji se nazivao Placidov keratoskop. I to gotovo sve malo bolje oftalmološke ambulante imaju. Međutim, mi smo pomoću ovog aparata samo postavili dijagnozu, ali on nam ne daje dovoljno podataka tipa koji je stadijum keratokonusa, koja je debljina rožnice, kolika je zakrivljenost rožnice, nego jednostavno on samo pokaže ima ili nema. Međutim, sve te parametre koje sam malo prije nabrao se mogu utvrditi ako posjedujete jedan sofisticirani oftalmološki aparat koji se zove kornealni topograf. Na sreću, mi u Poliklinici Svjetlost imamo takav aparat i on nam daje nekoliko stotina, da ne kažem 1000 podataka odjednom o stanju naše rožnice. Na osnovu tog snimka mi tačno znamo kolika je debljina rožnice, koji je stepen keratokonusa, kolika je zakrivljenost i još masu nekih podataka koje nam omogućavaju da mi imamo jednu finu sliku o trenutnom stanju pacijenta koji je došao na pregled i kome smo detektovali keratokonus. Prednost još ovakvog aparata je ta što se slike koje dobijamo kornealnim topografom arhiviraju u kompjuteru. Što znači da mi možemo napraviti pregled danas i napravimo snimak za 6 mjeseci i za godinu i uporedimo slike koje dobijemo kao jedna zemljopisna karta sa različitim bojama gdje svaka boja predstavlja određeni parametar na rožnici. I mi možemo uporediti stanje prije godinu, 2, danas i na taj način možemo dobiti dosta podataka da li je to agresivni oblik keratokonusa, kojom brzinom napreduje, šta mi možemo očekivati u budućnosti. Tako da je to jedan dosta zahvalan aparat vezano konkretno za keratokonus, ali i ne samo za keratokonus, jer je to aparat koji mi koristimo kad radimo bilo koji oblik refraktivne hirurgije. Znači, taj aparat nam daje dosta podataka ako pacijenti idu na lasersko skidanje dioptrije, koliko se može brusiti površine rožnice kad se skida dioptrija, koliko smijemo. Onda jako nam je bitan kod izračuna intraokularne leće, kad hoćemo ići na operaciju katarakte, koju jačinu leće i tako. Jednostavno, dosta podataka možemo dobiti i to je jedina precizna i tačna dijagnoza keratokonusa na osnovu kornealnog topografa. Doktore, možemo li ukratko, onako u najkraćim nekim crtama, reći našim gledateljima koji su to sve simptomi ovog oboljenja i kako možemo posumnjati da li bolujemo od keratokonusa? Kako posumnjati da neko ima keratokonus? Keratokonus je oboljenje mladih. Znači, uglavnom oboljevaju mlađe osobe, uglavnom su to tinejdžeri. Najčešće u pubertetu, kad se dešavaju hormonske bure u organizmu, onda najčešće i počinje da se pojavljuje keratokonus. U pubertetu, kažem, tinejdžeri i ako imate osobu te životne dobi koja dolazi kod vas sa naočalama, koja je mijenjala možda prije 3-4 mjeseca i kaže da i dalje ne vidi, odnosno da se vid za kratko vrijeme promijenio i želi nove naočale. Mi pogledamo te naočale, provjerimo i vidimo da ima cilindre. Ako vam osoba koja za kratko vrijeme dolazi po još minusa, po još jače naočale, sa minus dioptrijom, onda možemo tad posumnjati da se radi o keratokonusu. Jer, rekli smo, zbog onih degenerativnih promjena na rožnici, ona se tanji, poprima nepravilan oblik, taj nepravilan oblik izaziva rast minus dioptrije i rast minus cilindra. Znači, to je jedna stvar. Druga stvar, takvi pacijenti često trljaju rukama oči. Nije jasno zbog čega to rade. Da li to rade zato što im je mutna slika, pa pokušavaju na taj način malo da izbistre sliku trljanjem, da sklone maglu, odnosno omaglicu koju imaju ispred očiju, ne zna se, ali to je također jedan bitan podatak. Onda pacijenti se žale da im smeta svjetlo. Vrlo često, znači, škilje, onda žmire, osjetljivi su na svjetlo i stalno imaju osjećaj nekog raspršivanja svjetla. Da. Evo, doktore, kakve su mogućnosti liječenja i popravljanja stanja kod keratokonusa? Evo, u vašoj klinici da li postoji način da se zaustavi napredovanje ovog oboljenja? Pacijenti dolaze kod nas zato što su zabrinuti za svoj vid. I jedini taj neki objektivan simptom koji imaju pacijenti koji imaju keratokonus jeste mutan vid na daljinu. Nema bolova, nema iritacije, nema crvenila oka, nema žuljanja, jednostavno mutan vid. U početku i početni stadijum keratokonusa se mogu ispraviti, odnosno vid se može ispraviti sa naočalama. Kasnije, kako keratokonus progredira, može se popraviti sa polutvrdim i sa tvrdim kontaktnim lećama, a onda u nekoj fazi i te polutvrde kontaktne leće počinju da ispadaju jer se rožnica tanji izbočava prema naprijed i leće same ispadaju. Pa su za tu svrhu izumljene i napravljene jedne nove za keratokonus specifične polutvrde kontaktne leće koje se zovu Rose K kontaktne leće po izumitelju koji ih je izumio, koji se zove Paul Rose sa Novog Zelanda. I karakteristika ovih leća je da se puno bolje podnose nego konvencionalne polutvrde kontaktne leće koje možete kupiti u optici. Puno su stabilnije, daju jasniju sliku i mogu se duže nositi. Tako da to su sve neki taksativno nabrojana optička pomagala koja daju poboljšanje vida kod keratokonusa. Da. Šta kaže vaša praksa? Da li se ljudi najčešće javljaju kada je prekasno? Trendovi se mijenjaju i rekao sam da keratokonuse najčešće otkrivamo kod ljudi koji su zainteresovani za refraktivnu hirurgiju. Znači, pacijent je svjestan da ima neki problem i on dolazi kod nas sa namjerom da laserom riješi svoju dioptriju. Tad mi radimo jedan detaljan oftalmološki pregled i onda otkrivamo da pacijent ima keratokonus. Nekad je to bilo rijetko oboljenje, međutim danas, zahvaljujući opremi koja ih detektuje, ima ih sve više i više. Doktore, hvala vam puno na izdvojenom vremenu i na svim korisnim informacijama koje ste podijelili sa našim gledateljima. Svakako preporuka, ukoliko prepoznajete neke od ovih simptoma, posjetite doktora Grisevića i njegove kolege u Poliklinici Svjetlost. Hvala i vama.